Hvala vam predsjedniče. Poštovani državni tajniče, svjedoci smo da u Hrvatskoj ima jako puno onih koji sve znaju o nogometu i sve znaju o poljoprivredi i tome svjedočimo i u dnevno političkim raspravama, ali ovdje i u Hrvatskom saboru. Pa tako se javljaju neki glasovi koji kažu da Hrvatska ustvari ne bi trebala svojim poljoprivrednicima davati potpore, da je bolje da sve prepusti tržištu. Obzirom da je Hrvatska država članica EU i da smo korisnici kao i druge države članice zajedničke poljoprivredne politike, onda je jasno da i druge države članice pomažu svoje poljoprivrednike sa potporama i kroz izravna plaćanja i kroz drugi stup. Pa možete li nam reći kako bi ustvari se snašli hrvatski poljoprivrednici kada bi poslušali te wanna be stručnjake i kada bi se ukinule potpore u poljoprivredi? Koja bi bila njihova šansa nogometnim žargonom rečeno? Izvolite odgovor. Hvala na vašem upitu, komentaru. Dakle, definitivno bi bili manje konkurentni za tu bilo kakvu utakmicu, pa možemo usporediti i sa nogometnim i svjetskim prvenstvom, dakle bili bi na razini onih prosječnih reprezentacija kada ne bi mogli ostvarivati potporu putem dva stupa zajedničke poljoprivredne politike, putem garancijskog fonda odnosno putem Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj. Tekovina europske poljoprivrede bazira se na potporama, od ukupnog iznosa potpora 15% je vezano za proizvodno vezana plaćanja. To se planiralo promijeniti i smanjiti, međutim evo i Europski parlament i komisija i samo vijeće ministara je upravo naglasila da taj segment mora ostati na toj razini, ali i ukupna potpora u ruralnom razvoju je zadržala svoj segment kao i ukupna omotnica dakle za poljoprivredu. Bez potpora dakle hrvatski poljoprivreda odnosno hrvatski poljoprivrednici, da zaključim, ne bi bili konkurentni niti spremni za bilo kakvu tržišnu utakmicu. Hvala vam lijepa.